Pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Srpanj je idealno je vrijeme za posijati razne povrtne kulture kako bi produžili sezonu i kako bi imali prekrasan i bujni vrt u jesen i zimu. Biljke koje možete sijati u srpnju, ima ih dosta. Ja ću krenuti sa salatama, razne vrste salata možete posijati i razne vrste radića. Ja sam nešto posijala i izniklo je, držim u stakleniku. Ja sam posijala salatu Crimson, to je crvenkasta salata. Jako mi je ukusna, tako da sam se odlučila za nju i dosta je hrskava. I također sam posijala miks radića i endiviju, jer njom pogoduju tople temperature kako bi iznikla. A kad počne rast, malo će temperature i past, tako da će rast bez problema i neće otići prebrzo u sjeme. Sljedeće što možete posijati tokom srpnja su razne kupusnjače, lisnati kelj, razne vrste kupusa. Sljedeće što možete sijati tokom srpnja je mrkva. Ja sam posijala okruglu mrkvu, njom treba nešto manje da krene rasti od obične. Također sam posijala šarenu mrkvu i običnu nantes. A kad smo već kod mrkve, možete također posijati i ciklu i korabicu. Ja korabicu sijem u posudice i onda je presađujem. Sljedeće što možete sijati tokom srpnja je pak čoj, blitva, špinac, sve se to može posijati tokom srpnja. Ja sam se odlučila za običnu klasičnu blitvu i šarenu blitvu, jer volim stvarno tu šarenu blitvu, pogotovo crvenu i žutu. Lijepo je za vidjet, a jako je ukusno i zdravo. I također možete posijati razne vrste rotkvica. Ja sam se odlučila za ovu običnu klasičnu rotkvicu. Imam bijelu rotkvicu koju ću posijati direktno u gredicu. U pitanju je ova duguljasta bijela rotkvica. Sljedeće što možete posijati tokom srpnja, možda vam se malo čini čudno, ali su krastavci i tikvice. Ja sam napravila to, posijala sam krastavce i iznikli su. Ovi što sam posijala u gredice, došla je pepelnica, pa je tu bila borba, tako da nisu najbolji i nadam se da će ovi u stakleniku biti dosta bolji. Neću ih presađivati u gredice, uzgajat ću ih u stakleniku, pa ćemo vidjeti kako će biti. A tikvice sam direktno posijala u vrt, tako da evo, tikvice i krastavci brzo izniknu i brzo će početi davati plod, tako da još stignete i njih posijati. Također možete posijati razno začinsko bilje kao što je peršin, korijander, bosiljak. Ja sam bosiljak posijala na početku sezone i kad sam ga prebacila u vrt, staje rast i krenuo je cvjetat. Prenagle visoke temperature i zato se to dogodilo. Međutim, nisam ga iščupala, ostavila sam ga, samo sam odrezala taj cvijet, da ne bi išlo u sjeme i on će krenuti, on će se obnoviti kako budu malo temperature ugodnije. Ali za svaki slučaj sam posijala bosiljak koji je iznika, tako da evo bosiljak. I možete posijati kopar. Također u srpnju se može posijati brokula i cvjetača kako bi plodove brali na jesen. Sljedeća stvar koju možete posijati su mahune i grašak. Ja sam to obavila, mahune su mi iznikle, nisu sve. I grašak sam posijala, ima 2 dana, tako da evo njega čekam. Prva tura mahuna koju sam posijala nije mi bila najbolja. Još je u gredici, međutim ubrzo ću je iščupati, to jest odrezati, ostavit ću korijen da hrani zemlju. Došla je bolest i mislim da je to zbog naglih visokih temperatura, tako da evo druga šansa mahunama i grašku. Ista stvar mi je bila i s graškom i mislim da će ovaj drugi put biti puno uspješnije. I mahune i grašak počnu brzo davati plodove, tako da se još stigne. I zadnju stvar koju sam odabrala da možete posijati tokom srpnja je cvijeće. U pitanju su cinije, suncokreti i kozmosi. Suncokret relativno brzo iznikne kao i cinije i kozmosi, tako da u neku gredicu, zašto ne, možete baciti samo sjeme, malo proći grabljama i to je to, ostalo će se samo desiti. Ja ću također posijati još suncokreta sigurno, jer obožavam suncokrete i cinije. U srpnju će sigurno biti visoke temperature, tako da treba pripaziti kad biljke izniknu
jer su tad najosjetljivije, treba ih zaštititi od jakog sunca i redovno zalijevati. I ništa ljudi, ja se bacam na sijanje ostalih povrtnih kultura koje nisam posijala još. Pišite mi u komentare što vi sijete tokom srpnja i volite svoj vrt i brinite se o njemu jer on to sve vrati. Hvala vam na gledanju i gledamo se u sljedećem videu. Bye! Thank you.